poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Danas imam zaista zahtjevnu emisiju, ne znam kako ću se iz nje izvući, jer sam i emocionalno vezana za taj problem i, ako hoćete, i socijalno i humano, društveno. Prema tome, ono što ja slušam već godinama, da nešto ne valja u domovima za starije i nemoćne ili u domovima za umirovljenike, to ja slušam, telefonom me obavijeste, ali još uvijek se nisam usudila baš zagristi tu temu. Ja sam je danas prvi put zagrizla, ali mislim, dakle, dok god budem imala ove emisije Čovjek i zdravstvena kultura, znači kad uđem u 18. moju godinu rada, o tome ćemo bar tri puta godišnje govoriti, da bi mogli pokazati istinu kako funkcioniraju domovi za starije i nemoćne, naročito bolesne, koji ne mogu više sebe kontrolirati, koji su i dementni, i to je moja misija. To vam sada kažem svima i oni koji me slušaju struke i koji mene, misija je moja da se trudim da se humani postupak prema nemoćnima i bolesnima poboljša u bilo kojim uvjetima. Zato vas molim da danas svi pažljivo slušamo, imena nećemo govoriti niti od domova, niti od ljudi, jedino mi tu tri koje smo prisutne i gošća moja koja će se uključiti, ona je već uključena da nas malo sluša, je doktorica znanosti Romana Galić, pročelnica socijalne zaštite, zdravstva branitelja i osoba s invaliditetom. Ona će nam se uključiti malo kasnije, kad najprije kao jednu vrstu uvodne riječi dadnem mojoj prvoj gošći, jer ću imati dvije gošće, prvoj gošći Ireni Rauh, koja je kćerka korisnice doma, koja je naišla na vrlo tešku situaciju i koja se nešto desilo što, evo, ja vas molim, vi ste pristali da svoje ime, svoju osobnost, svoje tijelo pokažete pred svim gledateljima Republike Hrvatske, kogod sluša ovu emisiju, i da ste odgovorna za ovo što govorite. Nećemo imena. Nećemo. Pa evo, moja majka je bila korisnica jednog od gradskih domova u gradu Zagrebu i nažalost ja sam kroz 5,5 godina koliko je ona tamo boravila uočila niz nepravilnosti. Kao prvo, jedna od bitnih bila je ta što sam vidjela da je kroničan manjak osoblja. Vidjela sam čak i da neke sobe u tom domu nisu imale kupaonicu. Nekako previše mi se činilo toga da se odrađivalo stihijski i da naprosto svi koji tamo rade i koji su uključeni u skrb i brigu o tim starim i nemoćnim ljudima, sve to znaju, ali naprosto nisu u mogućnosti nešto promijeniti. Sad, evo, moja majka je nažalost preminula i ja sam u zadnjih nekakvih par mjeseci njezinog stanja bila prilično šokirana i razočarana ovim periodom korone i periodom kad su posjete bile onemogućene, jer nekako puno toga nisam imala u vidu i nisam mogla imati u vidu i nisam mogla pratiti. Sad, koliko smo mi kao društvo u mogućnosti da tim ljudima osiguramo bolju skrb, ja mislim da jesmo, ali nešto negdje debelo ne štima. Zašto ne štima? Pa zato jer recimo na odjelu gdje je moja majka zadnjih skoro 10 mjeseci boravila, to je odjel za nepokretne ljude koji su, znači, ovisni o tuđoj pomoći od 0 do 24 sata. Tamo se čak desi da jedna sestra brine o više od 10 ljudi sama i ja sam smatrala da to nije u redu i vidjela sam da neke stvari naprosto ne mogu biti u redu takve kao što to što sam vidjela nije mi se činilo u redu. Nisam dobila nikakve odgovore da će se nešto mijenjati. U nekom momentu sam vidjela da su se pojavili neki ljudi njegovatelji. E sad, onda vam se opet desi zabrana posjeta. Pa ne možete nekih 2-3 mjeseca imati uvid u to šta se dešava ili možete doći na 5 minuta, ali nekako imam osjećaj da se mi kao društvo nismo dovoljno pobrinuli za nemoćne i stare. Nismo, ali sad zašto se mi nismo pobrinuli ili jesmo, to ćemo malo kasnije dostaviti od pročelnice. Međutim, prije nego što uopće odemo, nastavimo sam razgovor, gdje ćete mi reći točno kako je vaša mama propadala. Jer ona nije preko noći
Da, gledajte, mojoj majci je dijagnosticirana Alzheimerova demencija. Znači, već sam taj proces dijagnoze Alzheimerove demencije je poprilično kompliciran u Republici Hrvatskoj, jer kad je mojoj mami to dijagnosticirano, ona nije imala puno godina. I ja sam rukama i nogama morala dokazivati svima da nešto s njom ne štima. Evo, dobila sam pomoć i potporu u udruzi za Alzheimerovu bolest i oni su me upućivali gdje da idem, što da radim i kakve pretrage da obavljam. Nakon toga nailazite na sljedeću prepreku. Znači, kada u domu čuju da imate osobu sa Alzheimerovom demencijom, svi će vam reći, mi takve ljude ne primamo. Ali to nećete moći dobiti na pismeno. Znači, vi ste već tu na neki način diskriminirani zbog bolesti. A koliko sam se ja informirala i koliko dugo sam pratila neku situaciju sa Alzheimerovom demencijom, takvih ljudi je sve više. I za 5 godina će ih biti koliko puta 3, koliko ih je sada. Onda dođete na razgovor u dom, gdje vidite naljepnice prijatelj demencije, ali dobijete odgovor, mi takve ljude ne primamo. Sad malo ste već ono začuđeni, nije vam jasno zašto, kako, gdje, pa idete od jednog do drugog doma i onda recimo obilazite razno razne privatne, pa tu vidite svašta i onda nekako mislite, pa bolje mi je da žena koja je cijeli život radila, plaćala porez i prirez u gradu Zagrebu, završi u gradskom domu. I onda kad konačno uz pomoć Centra za socijalnu skrb i svih mogućih savjetnika, svih mogućih stručnjaka dođete do tog mjesta, onda recimo odahnete i mislite sad je to to, ali na kraju vidite da opet nije to to i da opet neke stvari ne štimaju. Ne znam tko nadgleda domove, ali mislim da bi to trebao činiti češće, bolje i detaljnije. Prije nego što nastavimo razgovor, kazat ću samo da je od sva naša emisija pozirana na izvješću pučke pravobraniteljice za 2021. godinu. Znači, oni su stručno stavili nadzor nad 700 domova. Ako je nešto drugo, poslije ćemo korigirati. I to djelovalo je u 3 državna doma, u 45 decentraliziranih domova za starije osobe, u 121 nedržavni dom i u 379 obiteljskih domova. Znači, nije to napravljeno nadležnosti, hoću reći nadzor u 2 doma ili nekom sumnjivom domu, nego vrlo široki spektar domova je zahvaćen da bi pravobraniteljica, pučka pravobraniteljica dala ovo izvješće. Poslije ćemo vidjeti da li naša pročelnica zna za ovo izvješće, sve je upoznata s tim, jer su ovo ipak vaša majka ja bih rekla primjer je iz gradskog doma, nije nekog lijevo. Da, znači, to je jedan od većih domova i slovio je kao bolji, ali vjerujte, ja mislim da tamo treba još puno toga napraviti i popraviti. Prvenstveno mislim da je ono što je najbitnije da se ti ljudi zbrinu, da imaju više osoblja. Jer smatram da niti ljudima koji tamo rade i brinu o starijima nije jednostavno niti lako to činiti u ovakvim uvjetima. Mislim da je njima prvenstveno jako, jako teško. I razumijem i njih, mislim. Pa mislim, ja vam mogu reći da ih ne razumijem. Da, ne razumijete jer, zašto se ne pobune. Ne da se pobune, nego ako je to moja profesija, zna se i koliko ja mogu nešto napraviti. Oni znaju. Oni znaju ako ide preko njihovih granica da oni to moraju negdje prijaviti službeno. E da, sad, ja ne znam da li se to prijavljuje, da li se to unutar doma govori socijalnoj službi. Znači, vi kad dođete u tako jedan gradski dom, vi tamo vidite nekoliko socijalnih radnika, pa vidite bolničarke, pa vidite medicinske sestre, pa vidite gospođe koje serviraju obroke i vi tamo, prvi moj dolazak, wow, super, to je ko hotel. No međutim, kada vaš roditelj dođe na odjel gdje su nepokretni ljudi i bolesni i ono koji stvarno trebaju njegu od 0 do 24 sata, vi vidite da tamo to ne štima. Njege nema, takve kakve takva kakva bi trebala, njege nema. Da. Nema osoblja. Jer ja ne mogu kriviti, evo iskreno, ja sam bila jako zadovoljna i u jako dobrim odnosima sa medicinskim sestrama koje su u mojoj majci brinule. Ja sam zaista vidjela da je njima tamo teško. Ali jedna
jedna medicinska sestra ne može adekvatno i kvalitetno zbrinuti 10-tero, 15-tero starih i nepokretnih ljudi. Znači, to je nemoguće, to je fikcija. To kad vidite i kad upoznate taj sustav rada, vidite da to ne može biti. Kada ste vi vidjeli da vaša majka propada zdravstveno, to znači dugoležanje, dobila je nekakve posebne rane po tijelu ili tako dalje. Da. Kako ste reagirali? Pa reagirala sam, znači, ovako, ona je završila u bolnici. U onom periodu, početkom 3. mjeseca, kad su posjete bile na 5 minuta, kad još nije bio ukinut lockdown, znači tek negdje sredinom 3. mjeseca su ukinute mjere protiv COVID-a i moglo se ulaziti u dom. I ja sam dobila poziv iz bolnice, mene je nazvala sestra sa odjela kirurgije da je moja majka u bolnici. Ja sam dan prije bila u posjeti, ali ono sa vrata sam smjela doći da bi ju vidjela. Meni nitko ništa nije rekao u domu, da bi ja saznala da je moja mama zaprimljena sa katastrofalnim dekubitusima u bolnicu i završila je na kirurgiji gdje se to saniralo i liječilo i bila je nekih 8 dana u bolnici. Ja sam bila vrlo, vrlo ljuta, reagirala sam iste sekunde. Jeste li znali da se te rane pojavljaju? Ne, ja nisam znala, meni je kirurg rekao da je to nešto što traje nekoliko mjeseci. Po tome koliko je on vidio i ja mu vjerujem jer je čovjek ipak iz struke i dobila sam napismeno povijest bolesti i sve je on to napisao i ja sam se iste sekunde mailom obratila na dom, otišla sam u dom, ravnateljica me primila na moje inzistiranje, no međutim istovremeno sam po putu do doma poslala mail i slikala sam moju majku u tom stanju, poslala sam mail na dom i ja do dana današnjeg odgovor nisam dobila, niti ne daj Bože nikakvu ispriku. Ono što je mene trenutno tada najviše povrijedilo, što ja to nisam znala. Što se meni apsolutno ništa nije govorilo. Što ja nisam imala uopće uvida, znači ja i kad bi nazvala sve je bilo u redu. I odgovor koji sam dobila od ravnateljice bio je, gledajte, pa to je nešto normalno što se pojavljuje, mm-hmm. I to razumijem. Ali stanje u kojem je moja majka bila zaprimljena u bolnici bilo je zbilja jako ružna. Ružno, ja sam vama poslala i slike, ja sad ne želim da to ide na nekakve javne mreže. Ja sam vama čisto poslala kao novinaru da vidite o čemu se radi, jer smatram da u današnje moderno doba, u svu tehnologiju, medicinu i pomagala koje imamo, da se to ne bi smjelo događati. Tako da sam ja vrlo burno reagirala, užasno sam bila ljuta i revoltirana zbog svega. Ona se nakon 8 dana vratila u dom i srećom tada su baš u tom periodu bile ukinute te mjere. Ja sam smjela dolaziti u posjete, no međutim ja sam tada već vjerovatno u tom afektu rekla da ću ja dolaziti bile mjere ili ne, da me sad više to uopće ne dira. Ne znam kako se to moglo desiti. Gledajte, ne znam, nisam medicinske struke, ali koliko sam čitala i onda ideš čitat, googlaš, pa vidiš da se to ipak ne bi smjelo u današnje vrijeme dešavati. To se dešava, ali se ne bi smjelo dešavati, ne bi se da smjelo. Se ne upozna obitelj. Ili da se ne upozna obitelj, tako je. Tako, jer vi možda reagirali drugačije, možda bi izvukli, možda bi njegu drugačije. Znači, tu je prvo preskočen jedan osnovni postulat komunikacije sa bolesnikom. S bolesnikom se nije moglo komunicirati ispravno, ali se moglo s vama. To je ono što mi zamjeramo da, svi. Da, moglo se, ali gledajte, isto tako ja sad recimo, znači dom vam ima jedan sustav. Postoje medicinske sestre, no međutim postoji i liječnica. Znači vi kada svog roditelja upisujete u dom, vi morate karton uzeti od njegovog tadašnjeg liječnika opće prakse i dati u dom. No međutim ja sam saznala i razgovarala sam sa sestrama na odjelu. Tamošnja doktorica se uopće nije pojavila na odjel da pogleda moju majku. Srećom, sestre su nju poslale u bolnicu. I ja sam im tada bila zahvalna. I ja sam vidjela da sestre tamo odrađuju hrpu posla koji uopće nije njihov. Onda, komunikaciju o obavještavanju mene trebala je obaviti socijalna služba i socijalni radnici. Znači, imam osjećaj da je sve oko toga bilo svaljeno na leđa sestara. Jesu li mamu vezali možda?
Ne, nisu. Znači, ja sam, s obzirom da sam ja bila njezin skrbnik, ja sam, mene su pitali kako moja mama nije mogla sjediti, pa je postojalo to humano remenje da bi ju nahranili. Ona je, nekako su mi rekli da ako će morat, da će to učiniti, da li dozvoljavam, ali nije bilo potrebe za tim. Što se toga tiče, nije bilo tih situacija, zaista. Dobro. Gospođa Rau, hvala vam od srca što ste nam hvala kazali vama. To što ste nam kazali, jer na kraju krajeva ja se nadam da će se zbilja nešto pokrenuti, ne samo zbog naputaka javne pravobraniteljice, nego i zbog toga što će se početi apsolutno mediji još više aktivirati unutra nego što su bili do sada aktivirani. Pa, ja mislim da bi se trebali mediji aktivirati i isto tako mislim da bi se trebali i znači obitelji korisnika malo više javljati, ali vi se nađete, ja točno razumijem o čemu se tu radi. Znači, ljudi se nađu, konačno su smjestili roditelja negdje gdje mu je bilo potrebno da ga smjeste, a onda se više nitko ne usudi ništa reći, jer se boji da će se naći u nekakvoj nemilosti. Da. Ja sam se isto prvih jedno dvije godine mnogo čemu čudila i šutila sam, no međutim po prirodi nisam mogla više neke stvari pregristi. Ovo mi je bila naprosto ono jedna situacija di ili ću vrištati, ili ću nešto učiniti, ili neću mirno spavati. Tako da mislim da bi trebali znači obitelji korisnika malo više reagirati, ispitivati i malo više bi možda trebali socijalni radnici tih domova se obraćati članovima obitelji korisnika. Evo, upravo ćemo to sada čuti jer ćemo ukopčati na video vezu, stavit ćemo doktoricu znanosti Romanu Galić. Vama hvala što ste bili s nama. Hvala vam. I molim lijepo, jel možete ukopčati gospođu, evo je, Romana, gospođo Romana, doktorica znanosti Romana Galić, pročelnica Ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i OSI, osobe s invaliditetom. Sve se spojilo u jedan veliki ured gdje vi sada morate se ubiti vodeći to onako kako treba. Evo, gospođo Romana, jeste li vi čuli sve ovo što je govorila naša gošća? Draga Sonja, lijepi pozdrav vama, pozdrav vašim gledateljima i gledateljicama i pozdrav gospođi Rauh. Ako se ne varam, mislim da sam ja imala i priliku i čast gospođu primiti. Jako veliki broj ljudi iz različitog spektra i područja dođe u moj ured. Osobno ih primam, slušam prijedloge, pritužbe, molbe i sve ostalo, tako da mislim da sam i gospođu primila, ako ne, onda sam sigurno čitala neke od mailova koje je ona upućivala. Nije bilo lako slušati sve ovo što je izneseno od strane i vas Sonja i vaše gošće, međutim i sama koja vodim sustav socijalne skrbi u gradu Zagrebu nekih 15 godina, što kao prvi čovjek, drugi, treći, ali sam dio toga sustava, svjesna sam da stvari nisu onakve kakve bi mi možda željeli da budu, ali isto tako moram reći da je u ovom iznošenju puno toga rečeno, pa mi dozvolite osvrnuti se na nekoliko stvari. Za početak, često volimo u diskusiji reći stare i nemoćne, izbacujemo posebno kada govorimo o ustanovama te nemoćne, govorimo uvijek o ustanovama, domovima za starije osobe. Vi ste, Sonja, rekli koliko ih je na području Republike Hrvatske i koliko je inspekcijski nadzor koji od strane resornog ministarstva obavio prošle godine. Dio od tih nadzora bio je i unutar ovih 11 ustanova. Neki čak jučer upoznata sam sa situacijom što redovnog nadzora, što po ovakvim prijavama. Nisam za to da se stvari zataškavaju, nisam za to da zatvaramo oči, jer kada govorimo iz perspektive obitelji, ako se radi o našim roditeljima, bakama, djedama ili nešto, onda nas to najviše boli, ali moram isto tako reći da se moramo ponekad staviti u realitet i moramo govoriti o našim očekivanjima. Pokušat ću prvo reći i osvrnuti se na pitanje
pitanje demencije, Alzheimera i ovo što je gospođa spomenula kada je otkrila dijagnozu svoje mame. Ja moram odmah istaknuti da se radi o ustanovama socijalne skrbi i da od 11 domova, trenutno u 4 doma imamo specijalizirane odjele za bolesnike oboljele od Alzheimerove bolesti i drugih demencija, i ostale naše ustanove, gradske ustanove, ne mogu primati te bolesnike ili korisnike jer nisu za to specijalizirane, nemaju odgovarajuće uvjete, nemaju odgovarajućeg kadra, i radi sigurnosti i brige za korisnika, roditelja koja ostavljate u ustanovu, za sada su na 4 lokacije, to je evo zadnji otvoren Sveta Ana sa 38 korisnika, Dom Park, dom na Ibleru i u domu Maksimiru, sa perspektivom da u vremenu koje dolazi svi naši gradski domovi i oni koji se sada grade imaju odjele za Alzheimer. Ukoliko govorimo o bolesniku oboljelom od Alzheimerove bolesti koji je nepokretan, ukoliko on dođe ili na drugi način, a to znači temeljem rješenja Centra za socijalnu skrb, ostvari pravo na ulazak u dom, on ima pravo neovisno da li je, ima tu dijagnozu ili nema. Često je spominjana medicinska struka, često su spominjane medicinske sestre, njegovateljice. Da, mi u naših 11 domova imamo veliki problem, problem s kojim se susreće cijela Hrvatska i u području sustava socijalne skrbi i u području zdravstva, a to je konstantan nedostatak kadra medicinskih sestara i njegovateljica. Trenutno u 11 gradskih domova nedostaje 80 medicinskih sestara i još više njegovateljica koji brinu za naše roditelje, naše sugrađane i korisnike koji su ovdje smješteni. To nas ne amnestira da usluga koju mi pružamo bude adekvatna, dobra, onako kao što korisnici zaslužuju, ali je činjenica takva, i kao što nedostaje kadra u bolnicama, nedostaje i u ustanovama socijalne skrbi. Osim toga, nekoliko puta sam rekla ustanova socijalne skrbi i gospođa je spomenula liječnicu. Ustanove socijalne skrbi imaju, većina njih, samo povremeno liječnike koji dolaze, koji imaju pacijente. Mi nemamo liječnika 24 sata i cijela ta briga, skrb oko naših korisnika, onih korisnika koji su upućeni, odnosno nalaze se na odjelu za pojačanu brigu ili kako mi to kažemo stacionara, su u najvećem dijelu na leđima naših medicinskih sestara. Na samom početku nisam ni rekla, moja iskrena sućut i gospođi za smrt njezine majke, i stvarno mi je žao za sve ovo što se događa, što se događalo. Najviše mi je, eto, na neki način neugodno i žao što je izostala komunikacija od strane same ustanove i što gospođa nije dobila adekvatnu informaciju o stanju svoje majke. Drugu stranu nemam, ne mogu točno reći, jer znate kako je, ne umanjujući sve ovo što ste vi rekli, ali isto tako treba čuti i drugu stranu i vidjeti što se zaista u ustanovi desilo. Kao što znate, mi smo kao ustanove socijalne skrbi bile obvezne poštivati za vrijeme COVID-a sve one preporuke koje je stožer Republike Hrvatske donio i nastavni zavod, i između ostalog to je iziskivalo zabranu posjeta, mislim da je baš tada gospođa bila kod mene u to vrijeme, i nemogućnost rodbine, obitelji da dolaze i vide svoje najmilije unutar naših ustanova. U tom periodu bili smo dodatno zapravo opterećeni nedostatkom kadra, prvenstveno iz razloga što su i same zaposlenici koji su brinuli morali paziti kada je bila sumnja na COVID, nije se ulazilo u ustanovi, to je dodatno otežavalo cijelu situaciju. Isto tako, korisnici nisu smjeli izlaziti, čak ni oni koji su pokretni, hranili su se, cijela njega, briga vršila se unutar samih ustanova. Sve to napominjem i moram istaknuti, svjesna
i nedostataka i propusta i problema za koje se apsolutno slažem s vama, Sonja, da o njima moramo progovoriti i češće govoriti, ali na način da unaprijedimo, a da ne navučemo medije i ne tražimo senzaciju, nego da tražimo način kako problem riješiti. Ali moram reći da unutar zagrebačkih domova, onih za koje jesam zadužena, 250 dana COVID nije ušao u naše ustanove. Djelatnici koji rade bili su više nego zaposlenici naših ustanova, bili su obitelj za te ljude i brinuli o zdravlju, ali i životu naših korisnika. Sve te posljedice koje vučemo od tog perioda zapravo su na neki način utjecali i na ovaj kasni period. Tako da moram reći da moramo svi imati razumijevanja za situaciju, za nedostatak kadra. Mi se kao grad trudimo, uveli smo i stipendije za medicinske sestre i medicinske tehničare kako bi potaknuli mlade ljude da se zaposle u našim ustanovama, kako bi briga i skrb o onim ljudima koje nam povjerite bila adekvatna i ona koju naši stari sugrađani i zaslužuju. Mogu li ja pitat nešto? Apsolutno, ja vas čujem. Evo, gospođo Romana Galić, ja sam vama htjela postaviti jedno pitanje, ali vi ste se odmah referirali na ovo izvješće od kćerke, a u stvari sve smo pokrenuli zbog izvješća pučke pravobraniteljice za 2021. o kojoj su se pisali puno brojni natpisi medijski o kršenjima prava korisnika obiteljskih domova, novim zakonom socijalne skrbi koji se predlaže i koji će se vjerojatno izvaditi, ali htjela sam početi jedno pitanje vrlo kvalitetno, dobro, poznavajući vas i prateći vas i vjerujući da ste vi to što ja znam već 22 godine ja poznam. Znači, htjela sam reći da radite na tim programima, da radite na, ja bih rekla, unaprijeđenju brige o starijim, nemoćnim, bolesnim, dementnim, što je najteže u obitelji, da vi na tome sve radite i vi ste se referirali zbilja na ovaj problem. Dobro da ste se referirali na ovaj problem. Sad smo čuli od osobe koja je odgovorna i koju mi, ja bih rekla, cijenimo da nam nešto kaže, ali moramo reći da sam baš zato vas pozvala da ne slušam na telefonske pozive koje sam trebala imati, osobu koja samo ogorčenje prima. Ja sam isto malo ogorčena sada kako mi je muž bio djelimično dementan. Svi mi kad nas takne nešto u srce malo imamo drugačiji uvid, koliko god razum nam govorio ne tako. Zato sam vas pozvala da slušamo oba dvije strane i zato ja u emisiji imam i gospođu Tajanu Dajčić koja se već odavno bori sa tretiranjem dementnih osoba, pogotovo Alzheimera. A ono što sam vam ja rekla, da, kad je moj umro muž, na način na koji je umro, isto tako jadno i bjedno, ja sam sebi dala jedan zadatak, misiju, da ću se boriti nogama i rukama da se ukine vezanje dementnih i starih osoba koje su nepokretne. Ja znam koji je to razlog, ali je to grozno. Vjerujte mi, vi ste imali sreću da umre tata i da ne bude u takvoj situaciji, ali vjerujte mi, to je grozno. I to moramo razumjeti. Kako god izgledalo, je li tako? Sa mnom je u studiju Tajana Dajčić, koja bi vam možda isto htjela postaviti neko... Dobro, dobro. Za sad ne. Evo, gospođo Romana, ja mislim da... Ako sam nešto rekla... Ja bih vam samo rekla, Sonja, hvala vam na ovoj prilici da kažemo i nešto dobro. Osjećala sam potrebu, s obzirom da ste gospođu pozvali, da ne bi bilo da bježimo od problema. Dovoljno dugo me znate da od problema ne bježim. Ono što ste lijepo apostrofirali, što ste mi rekli, pozvala sam vas zato da kažete drugu stranu, jer nekako mi se čini da u medijima najčešće govorimo i uspijemo prodrediti kada se desi nešto loše.
sustav socijalne skrbi pa i domovi iznose jako veliki teret krize ovoga društva, nedostatka kadra, nerazmišljenja o tome što će se zapravo desiti za 5 ili 10 godina, kada ne da će faliti 80 medicinskih sestara, nego je pitanje da li ćemo ih uopće imati. Prema tome, vrlo je važno reći da postoje ljudi koji po 20 godina, ja imam osobno iskustvo žene koja je 20 godina bila vezana za krevet u jednom domu za starije građane, koji nikada nije imala dekubitus. Zato vam, Sonja, hvala na prilici da govorimo i o ljepšim stvarima, da otvaramo one stvari koje treba popraviti, ali i da nekada potaknemo i pohvalimo ovaj sustav koji radi velike i jako teške stvari. Evo, pozdravljam i gospođu Dačić, zahvaljujem se što ste me pozvali u emisiju. Vrlo rado ću se odazvati, bilo lijepe ili manje lijepe stvari. Dobro, ali ja vas molim samo za jedan savjet vašim domovima umirovljenika. Da ravnatelji češće pritišću odgovorne da mijenjaju nešto, da im omoguće da zaposle ljude, da naprave nešto, da povise plaće tim ljudima. Na kraju krajeva sad mi se sve čini... Ja nemam mikrofon. Nemam mikrofon. Ne treba? A ne treba. Okay. Evo, Tajana bi htjela, gospođa Dajčić bi zapravo htjela nešto reći, jer nekako mi se čini, ona je isto prošla sve te kalvarije sa nemoćnim, bolesnim svojim ocem i sad je nastavila tu istu borbu za građane Republike Hrvatske i mislim da bi negdje trebalo, gospođo Romana, vjerujte mi, pošteno mi vjerujte, treba iz domova krenuti želja da se mijenja. Iz domova, oni su oni koji vide točno kako što izgleda i kako se radi, i raditi na tom novom zakonu socijalne skrbi, jer to neće tako moći dalje napraviti. Evo, ja bi se samo uključila ako mogu, kratko, pozdravila bi naravno pročelnicu gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom, gospođu Romanu Galić, koju izuzetno cijenim i s kojom već stvarno godinama surađujemo, generalno i sa uredom, kada su još bili odvojeni i za zdravstvo i za socijalnu zaštitu. Slažem se sa svim što je ona rekla, da u principu trebamo govoriti i o dobrim i o lošim stvarima. Mislim da je poanta u tome da u domovima za starije osobe nema, to je mislim nešto što je već godinama prisutno, da nema dovoljno kadra, da nema dovoljno osoba koje mogu brinuti o tolikom velikom broju osoba starije životne dobi koji su u domu, a pogotovo kada su oni u težoj situaciji. I da mislim da bi u stvari trebalo ići prema tome da ustanove socijalne skrbi, da se u stvari napravi jedan malo, razmišlja o malo drugačijem konceptu, jer domovi za starije osobe kad su smišljeni, kad se krenulo u realizaciju, je to bilo za starije osobe koje su zdrave. I dakle, i oni u tim domovima stvarno, oni uživaju u tim svojim danima umirovljeničkima, kada su još u domu koji izgleda kao hotel. Međutim, osobe koje su bolesne ne mogu svemu tome uživati, a nemaju, uzimo tu medicinsku i zdravstvenu skrb koja im je potrebna. Dakle, mislim, ono što mi zagovaramo od osnivanja udruge je da se u stvari oformi nešto što je tipa hospici, znači da radimo na taj način da u principu imamo pojačanu medicinsku skrb ili da imamo ustanove koje su za više okrenute prema osobama kojima stvarno treba medicinska skrb 24 sata. I da je tu jedan, jer mi ne možemo, mi naravno da očekujemo puno previše od djelatnika domova za starije osobe, a oni su podkapacitirani, a da ne kažemo ovo vrijeme kad je bila korona. Dakle, to je stvarno jedan veliki problem. Da. Ja bi koronu ipak malo stavila, ako se slažete i vi, gospođo Dajčić, i vi, gospođo Galić, stavila bi je sad malo u pozadinu. Zašto? Zato što smo mi ljudi spremni, bilo kako u sustavu privatno ovako ono, kad nam se nakalemi nešto na nas, mi počinjemo samo o tome govoriti da je to uzrok svega. To nije istina, to nije tako. Mi vučemo neke svoje stvari, neke svoje poteze, neke svoje minuse ili kvalitete puno ranije nego što nas je korona zadesla, i to dobro. Ali mene sada zanima ovo, ja bih htjela, evo,
ja sam poštena, ja ću reći nešto pošteno. Ja bih htjela da iskoristim gospođu Galić. Evo, malo ćemo joj još dati prostora. Malo ćemo joj još dati prostora, jer mene zanima nešto. Vi ste uvijek tvrdili, gospođo Galić, da je njega najhumanija, najkvalitetnija ako se starija osoba zadržava u svom dobu vlastitome. Nisam ja to rekla samo za njegu, Sonja. Ja sam rekla da je to najhumaniji brižnost. Oblik brige za stariju osobu da ju zadržite u njegovom vlastitom domu. Zašto? Jer zapravo to je mjesto gdje je osoba živjela cijeli svoj život ili dio svoga života. I da društvo zapravo bi trebalo osigurati što više tih usluga kojima bi ga zadržao u vlastitom domu i svih onih usluga koje bi osoba mogla dobiti u instituciji. Međutim, ukoliko je to nemoguće, ukoliko to ne može, onda s druge strane je institucija ta koja mora pružiti odgovarajuću skrb. I sami znate, kada imate bolesnog člana obitelji, ne možete ga ili da s nedovoljnom brigom možete zadržati kući, jer ili nemate mu načina koji pružiti, ili nemate osoblje, vi radite. Prema tome, institucija je jedini oblik kako zbrinuti svog člana. Hoćete li ostati još malo s nama da malo napravimo jedan break sa jednom reklamom koju moram staviti? Hoćete ostati još s nama? Sonja, ja ću vas, mislim, morati pozdraviti. Do. Jer ja meni počinje jedan drugi Zoom, ali vrlo rado ću vam se odazvati na emisiju bilo kada me pozove. Ali imam samo jedno pitanje prije nego što vi odete. Što mislite o radu brojnih udruga umirovljenika? Što vi mislite? Da li one isto moraju preuzeti malo više organizacijskog, sugestivnog, brižnog ili kako god hoćemo, brige o osobama starije dobi? Apsolutno da, apsolutno da. Mi imamo odličan odnos sa organizacijama civilnog društva, posebno umirovljeničkim, i oni su svojevrstan korektiv. Znamo jako dobrih primjera gdje su nas oni sami aktivirali u slučajima gdje su vidjeli ili neke nepravilnosti ili nešto željeli poboljšati, ali isto tako znamo i udruga koje su eto tako prepuštene same sebi i nemaju volju ni inicijativu nešto mijenjati. Kao i svugdje u društvu imate s jedne i s druge strane, ali nastojimo iskoristiti svaki dobar, reći ću, i komentar i prijedlog i ono što nam one mogu. Da, eto, htjela bih vam sa ovoga mjesta zamoliti, sugerirati ili kako god hoćemo, nema tu sada preko veza ili ne veza, palijativa, udruga Laverna palijativa i još takvih udruga koje se bave zaista sa starijim, nemoćnim, bolesnima u njihovim domovima, trebalo bi društvo više poticati, više podržavati, davati više potpore. Evo, gospođo Galić, apsolutno, one su i oni koji su na terenu i najbolje poznaju potrebe naših sugrađana. Njima se posebno zahvaljujem. Hvala vam na emisiji i evo, vrlo rado ću se odazvati svaki put. I hvala vam, ja vam držim, jer znate šta, to ste rekli sad i to je za mene uvijek. Hvala od srca i poštovanje vam. Poštovanje. Mi ćemo pogledati jedne reklamice i onda nastavljamo mi razgovor da vidimo koliko imamo mi vremena sada zajedno. Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dosta smo odradili emisiju, možda da sam vas ukopčala u telefone, bilo bi to svašta, ali zanemarimo to svašta naše, jer svi imamo osobnu svoju priču. Mi ćemo nastaviti razgovor sa Tajanom Dajčić, i ona je tajnica za Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest, koja ima najviše iskustva i sa društvom, i sa liječnicima, i sa korisnicima, i sa bolesnima, i sa onima koji ne znaju gdje su, ni tko su, ni što su, ni gdje mu kćer, mada ga gleda u lice. Prema tome, gospođo Dajčić, hvala što ste došli. Zajedno smo skoro osmislili ovu emisiju, moram to glasno reći, jer ja nemam taj ego trip, i hvala vam što ste mi dali jednu poticaj, jedan da poradim na ovoj emisiji. Ona je za početak zaista prva emisija u tom
u tom nizu. Segmentu, tako da znate. Evo, ja sam jako zadovoljna, ja sam jako sretna da smo uspjeli to napraviti. Ali sretna sam i što je gospođa Galić apsolutno prihvatila taj razgovor, bez ikakvih sustezanja. Da, mislim da je to jako dobro. U stvari sve obuhvatili smo, znači i gospođu koja je imala iskustvo, i željela govoriti, i jer ne zaboravimo govoriti, tako je, upravo to. Da često ljudi imaju teška iskustva, a ne žele govoriti jer je uvijek još je uvijek korisnik u tom domu, da se ne bi prepoznalo, da ga ne bi tiranizirali, maltretirali i tako dalje, što je s nama jako blisko, da se svetimo na onom koji je nemoćan. Evo, gospođo Dajčić, već dugo nismo ni razgovarali o Alzheimer, udruzi Alzheimer, ali recite vi šta vi uopće mislite o ovom javnom o izvješću pučke pravobraniteljice. Da. Dakle, ja kad sam to dobila, to je u stvari bilo, bio jedan od poticaja da ove, aktiviram na kraju evo i vas kao mediji. I mislim da u stvari stvarno o tome treba govoriti i da to treba pročitati, jer to je veliko izvješće, znači ne odnosi se ono samo na socijalnu zaštitu, odnosi se na puno drugih stvari, to je izvješće koje je predano Saboru, dakle to je izvješće koje je javno, koje se može pogledati na web stranicama. Međutim, naravno, nas zanima ovaj dio koji se odnosi na smještaj osoba u domovima za starije, a pogotovo za smještaj osoba koje imaju problema, znači koje su osobe s demencijom. Tim više što u stvari smo mi sa Uredom pučke pravobraniteljice surađujemo već godinama, ona je i nama na našem edukalu 2018. isto tako dala isto tako jedan presjek. Dakle, nije ovo jedino, znači svake godine se daje takvo izvješće pučke pravobraniteljice. Samo je strašno u tome što u stvari smo tu jedan veliki dio se odnosi na osobe s demencijom i onda se naravno poklopilo i sa gospođom Rauh koja u stvari me paralelno s tim zvala i iskazivala svoju tugu i očaj u stvari i nemoć što i taj osjećaj predbacivanja da nije dovoljno pomogla svojoj majci koja je stvarno teško na kraju završila i koja je opet se morala vratiti na to da je to ipak i korona uzrokovala jer nisu bile posjete, ali ja moram reći da mi u zadnje vrijeme mi imamo stalno na neki način pritužbe telefonske, kao što vjerovatno imate i vi zbog vaše emisije, znači samo nas ljudi zovu i nam dolaze u savjetovalište sa određenim kritikama ili komentarima na odnos prema svojim dragima koji su smješteni u domove. Međutim, niko ne želi o tome govoriti javno. U zadnje vrijeme moram reći da su ljudi počeli pisati, što mi potenciramo i tražimo da se u stvari piše, jer mi ne možemo prepričavati nego priče. Znači, moramo ili imati vjerodostojnu informaciju, znači dakle, pisanu, ili moramo isto tako, ne samo mi, na kraju ne treba pisati nama, treba pisati ministarstvu, treba pisati gradskim uredima, treba pisati, mi sad ne govorimo o gradskim domovima u gradu Zagrebu, mi govorimo generalno o izvješću pravobraniteljice za sve domove za starije u Hrvatskoj kojih ima preko 550, kad ste isčitali ovo sve brojeve, znači ja sam zbrojila da ima negdje oko 550 domova za starije osobe, što je jako veliki broj. A jako veliki broj korisnika je u tim domovima i jako veliki, ono što je meni posebno tu isto tako malo iskočilo, je to što u stvari mi imamo u stvari premalo državnih domova i gradskih domova, ali imamo jako puno, znači 379 obiteljskih domova. Strašno puno. To je jako puno i to se, ja mislim, će se stalno povećavati zato, jer mi to vidimo u našem, znači ja moram reći u našem segmentu osoba s demencijom, jako puno domova je sad počelo se propagirati i reklamirati i prihvaćati, primati osobe s demencijom. Međutim, s druge strane, to su domovi koji nemaju educirano osoblje, što je sve navedeno u ovom izvješću, koji nemaju dovoljan broj osoblja, a pogotovo ne educiranog osoblja. Mi točno znamo koji domovi educiraju svoje djelatnike kod nas ili traže našu edukaciju, naša predavanja, znači traže edukaciju svojih djelatnika i novih ili se stalno mijenja. Velika je fluktuacija u zadnjih par godina, ljudi su počeli odlaziti. To je težak posao, brinuti o starijim osobama u domovima je sigurno težak posao.
pogotovo o osobama koje su osobe koje imaju Alzheimerovu bolest ili neku drugu demenciju, ili koji imaju nekakvu drugu tešku, ili koji su u palijativnoj skrbi, znači koji trebaju stalnu skrb u zadnjim fazama života. Znači, to je sigurno težak posao i velika je fluktuacija osoblja. I mi znamo da određeni domovi, ali njih je, mislim, ja moram reći da ih ne možemo nabrojati na prste dvije ruke. Znači, domova koji iz Hrvatske koji traže pomoć, sugestiju, edukaciju od nas, upute. Dakle, na ovaj broj domova koliko ih ima, to je stvarno jako, jako veliki problem. Ali vi znate da je doveden donosi se jedna nova odredba koja će 1. siječnja 2027. svi oni domovi koji se ne prilagode osobljem, edukativnim potencijalom, zadovoljavajući, koji mogu zadovoljavajuće smještati baš bolesne, dementne i nesretne ljude, ukinuti. Prema tome, da, oni se moraju, znači to su obiteljski domovi da, koji se moraju onda reorganizirati ili zatvoriti ako nisu u stanju napraviti sve prema odredbama i kriterijima da postanu domovi koji mogu primati starije osobe. Međutim, mi u Hrvatskoj imamo jedan veliki problem što mi u stvari nemamo specijaliziranih domova za primanje osoba sa demencijom. Znači da, to je isto, znači kao što je rekla gospođa Galić, mi u Zagrebu imamo 4 doma koji imaju posebne odjele za osobe sa Alzheimerovom bolešću i drugim demencijama. Za non-stop smještaj ili samo za non-stop? Imamo i znači, baš stalni smještaj i imamo 3 doma, imaju i dnevne boravke koji su znači poludnevni smještaj. Ali kad govorimo o ovima odjelima, znači koji su pri gradskim domovima, znači to je Medveščak, Maksimir, Laščina i Sveta Ana, mi kad zbrojimo sve te kapacitete, u stvari nemamo ni 100 kreveta. Dakle, na broj osoba sa demencijom u Zagrebu koji je negdje oko procjene oko 17.000, to je stvarno jako malo. Naravno da se postoje ideje, mi stalno iniciramo i stalno govorimo o tome da se treba napraviti dodatnih još kapaciteta, mislim sve je to vezano i uz gospodarsku situaciju i uz ekonomsku, tako da u stvari je to vrlo teško, a pogotovo onda naravno niču ovakvi privatni obiteljski domovi kojima je sad to na neki način postalo profitabilno. To je činjenica, jer mi imamo veliki broj osoba s demencijom u Hrvatskoj, opet po procjenama, znači oni će svi prije ili kasnije to obitelj u jednom određenom periodu, bez obzira što je i naša intencija i svjetska, a mi govorimo o tom stanu da je najbolje da se osoba zadrži što je najduže moguće u vlastitom domu i da o njoj brinu mislim, oni u stvari moraju brinuti članovi njegove obitelji, ali u stvari nemamo nijakvu društvenu podršku, znači ta obitelj nema dodatnu pomoć svakodnevno. Znači da i to, da je to pomoć koja nije 45 minuta, vi imate pomoć, znači imate zdravstvenu njegu, imate fizioterapeute koji mogu doći 2 puta godišnje, 10 puta, znači to je u stvari u godini premalo, ali to je sve prekratko, 45 minuta zdravstvena njega je ništa, vi morate ostali 23 sata s tom osobom provesti. Dakle, mi nemamo tu društvenu potporu koja bi podržavala ideju zadržavanja osoba sa demencijom, ja sad govorim o tom segmentu, da, samo o tom segmentu. U vlastitom domu najduže što je moguće, odnosno dok je on još u fazi da može, znači da je pokretan, da je barem da nije potpuno nepokretan, da još može normalno jesti, da još može normalno na neki način komunicirati verbalno, neverbalno, ali da se ipak s njim može na neki način vidjeti koje su njegove potrebe, da mu obitelj može pružiti svu moguću skrb i njegu. To traje, znači, određeni dio godina, ali isto tako imamo onaj period i u tom već nema obitelj podršku. Znači, mora se definitivno promijeniti svoj način života i posvetiti se toj osobi. A onda dolazi ona faza kad u stvari trebamo 24-satnu, ali zdravstvenu skrb, kad osoba je teško, više uopće nije pokretna, ne komunicira, kad više ne može sama jesti, kad ju se treba hraniti. Znači, to sve obitelj ne može. I onda trebamo smještaj. I onda tog smještaja u principu nema. Ili imamo situaciju kad na kraju ne može obitelj, evo, gospođa Rauh je zaposlena, ona nije mogla, njena mama je
oboljela mlada, mislim u ranijoj dobi, pa je tu već bio što je štama rekla problem, imamo puno takvih slučajeva i u stvari je sama i sad mora, naravno, djeca moraju brinuti o svojim roditeljima. To se može na neki način neko vrijeme, ali se ne može stalno. I opet moramo smjestiti tu osobu u dom. E, sad mene zanima, vi sa toliko iskustva, sa proživljenim svojim doživljajima, sa osoba koja 20 godina kontaktira takve osobe, što bi vi da sada vas pozove ministar za socijalnu skrb i sve to nešto i da vam kaže, molim vas, recite mi u 10 rečenica što bi vi savjetovali da se mijenja u društvu da bi se poboljšala ta skrb. Pa da se poboljša skrb za osobe s demencijom, sigurno treba ovo što sam već prije rekla, znači treba razlikovati, treba razlikovati dom za starije osobe i dom za bolesne. Znači, odnosno napraviti na neki način medicinsku, shvatiti da to više nisu samo socijalne ustanove, nego da postaju i zdravstvene ustanove. Znači da treba u tom smjeru napraviti nekakav drugačiji koncept. Dobro. To je prvo. Drugo bi isto tako apsolutno išla na to da se razvije skrb pomoći u kući. Znači mi to imamo vrlo u ideji jako dobro razrađeno, ali u praksi nikako. Dakle, pomoć u kući i to pomoć koja je stalna. Znači koja, da ne moramo mi isto tako slušati o članovi obitelji koji plaćaju 10-12 tisuća kuna mjesečno da bi imali do podne i popodne po 8 sati njegovateljice koje čuvaju mamu ili tatu. I ako je sreća da je našla. I ako je naravno sreća. Dakle, to su jako, te novce mislim malo teško ljudi ima. Dakle, novčanu pomoć povećati. Znači, povećati tu novčanu pomoć koju uzimo sad, znači za tuđu njegu i skrb, koja je sad 600 kuna. U Gradu Zagrebu još dodatno 200. Znači, nju treba povećati, apsolutno. Tako da, to bi trebalo. Isto tako, status njegovatelja bi trebalo definirati. Mi imamo sad po zakonu o socijalnoj skrbi status njegovatelja možete imati do navršene 65. godine života. A u principu da bi bili njegovatelj osobe sa demencijom, a u stvari djec, znači to imamo vrlo malo, jer su većina je starijih ljudi koji su obiteljski njegovatelji, ali nemamo riješen, nismo definirali po novom zakonu, iako smo govorili o tome i to tražili, da se i djeca da mogu dobiti status njegovatelja. Tako je. Znači da oni koji mogu i koji žele brinuti o svojim roditeljima da mogu dobiti status njegovatelja. Da, tako da su to, znači to je veliki, veliki problem. Mislim, i tu bi puno toga riješili. Znači, jel bi ta obitelj onda ipak imala mogućnost da brine o svom članu oboljelom, a isto tako bi trebalo poslušati ono što mi smo mi već napravili i što smo upoznali Ministarstvo socijale 2018. U sklopu europskog projekta smo napravili preporuke za optimizaciju domova ili za izgradnju novih domova za prihvat osoba s demencijom. Dakle, to su posebni standardi koji se moraju poštivati. Dakle, mi imamo kompletno razrađen priručnik, veliki, sa 200 stranica, koji smo radili sa, znači to su radili svi stručnjaci u tom polju, znači od arhitekata do nas koji se bavimo s tom problematikom. Znači, osobe sa demencijom u domovima za starije osobe zahtijevaju ne samo posebnu skrb i njegu zdravstvenu, nego odnos mora biti drugačiji i smještaj mora biti drugačiji. Znači, ne može to biti isto koji za osobe koje su normalne, starije. Ne normalne, pardon, starije, ali starije, čak i malo boležljive, ali boležljive, ali koje u stvari nemaju problem. Gospođa Dajčić, nama je kraj emisije. Mi ćemo se još sastati, nećemo se sad do kraja 6. mjesta, ali u 9. sigurno, da porazgovaramo o tom novom zakonu koji je jako važan. E sad, kako će se to sve razviti i gdje ćemo uspjeti, nećemo li uspjeti, ali možda ustrajnošću možemo uspjeti. I ovo što ste vi kazali, obitelj se treba više aktivirati, da javno o tome govori, da traži pomoć, da upozorava društvo ili institucije koje su zato dužne. Ne može se samo ovako na pamet. Evo, ne, mislim da treba, evo, mislim stvarno treba govoriti o tome. Ja ne mogu moliti ljude koji su, uzmimo se, meni žale, a neće govoriti javno o tome. Znači, ono što
što mi govorimo cijelo vreme u ovim emisijama, dragi gledateljice i dragi gledatelji, svi smo mi nositelji pravice, nepravice, pravde i nepravde. Svi smo mi nositelji. Da samo ovisi o nama na koji način ćemo aktivirati se, na koji ćemo se način angažirati u društvu i pomoći onima koji možda iz nekog razloga to ne mogu. Evo, ovu emisiju gledajte u nedjelju u 14.30 u reprizi, a inače ćete je pratiti na YouTube-u, postaću je na Hrvatska udruga za Alzheimer i postaću je na Gradski ured za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. Tako da ćemo je svi moći gledati i još jedan put, i još jedan put, i još jedan put. Javite se, evo, ja vas pozdravljam i do sljedeće srijede.